poštovani i dragi prijatelji. Danas se nalazimo ovdje uz rijeku Savu, jednu od naših najvećih i najljepših rijeka, koja je ujedno i najdulja prirodna granica između dvije susjedne i prijateljske države, između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Otvaramo još jedan most koji nas spaja, još jednu poveznicu između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, ali i poveznicu između Europske unije i Bosne i Hercegovine. I meni je izrazito drago da je upravo na ovoj prigodi sa nama predsjednica Europske komisije, jer njen dolazak ovdje uistinu naglašava simboliku spajanja. On simbolizira i vrijednosti koje nas povezuju, a to je prije svega zajedništvo, to je odgovornost, to je povjerenje, to je međusobno uvažavanje i poštovanje i želja da komuniciramo bez ometanja, da se ljudi, dobra, usluge kreću bez ograničenja. Europa, to su uistinu i vrijednosti demokracije, ljudskih prava, vladavine prava, tržišno-socijalnog gospodarstva. Ali Europa, kao što dobro znamo mi u Hrvatskoj, sada nakon 8 godina članstva, a zna i Bosna i Hercegovina kao zemlja koju je Europska unija i partneri koje pomaže u razvoju, su i mostovi, i ceste, i brodovi, i optički kablovi, i radna mjesta, i obrti, i tvrtke, i napredovanje i razvoj u svakom pogledu. Stoga danas moramo biti zadovoljni da ovaj projekt realiziran zajedničkom suradnjom i uz financijsku potporu europskih institucija. On je zasigurno samo jedan od onih mostova koji će povezati Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Već iduće godine bit će gotov i most kod Gradiške. A to znači da jačanjem infrastrukturnog povezivanja povezujemo naše narode, povezujemo naša gospodarstva, međusobna ulaganja i razmjenu. Naravno, posebna vrijednost ovoga projekta, koji je bio vrijedan 22,3 milijuna eura, je taj što se on nalazi na međunarodnom koridoru 5C. Ovdje u Bosni i Hercegovini od Svilaja do Bijače predstoji još izgraditi nešto više od 200 km tog koridora. Hrvatska će već iduće godine završiti ovaj preostali dio od Osijeka do mađarske granice, slično će napraviti i Mađarska do Hrvatske i na taj način kada se kompletira ovaj koridor imat ćemo punu dimenziju i vrijednost i ulogu ovoga mosta kod Svilaja. Mi naravno želimo iskoristiti ovu prigodu da jačamo odnose sa Bosnom i Hercegovinom. Imamo 1000 km dugu granicu, granicu koja nas ne razdvaja, nego povezuje. Rekao sam puno puta, Hrvatska neće dizati nikakvu žicu prema Bosni i Hercegovini. To radimo s punim uvjerenjem, jer znamo koliko je bitno da budemo povezani i koliko takve fizičke prepreke mogu negativno utjecati na odnose između naših naroda. Međutim, to ne znači da nećemo intenzivno surađivati i kada je riječ o zajedničkoj borbi protiv protuzakonitih migracija, da nećemo zajednički surađivati u svim drugim područjima koja će unaprijediti naše odnose. Uskoro je idućeg tjedna novi sastanak na vrhu država čelnika Europske unije i država Zapadnog Balkana. Biće to prigoda da se na stol stave svi aspekti daljnjeg paketa ekonomske infrastrukturne pomoći zemljama regije pa i Bosni i Hercegovini, ali isto tako i prigoda da 21 godinu nakon prvog zagrebačkog sastanka na vrhu, kada se tada okupilo 15 članica Unije i 6 država ovdje jugoistoka Europe, pošaljemo i snažnu političku poruku o tome da je proces proširenja živ, da traje, da privlačnost Europske unije za Bosnu i Hercegovinu znači daljne reforme i u gospodarskom i socijalnom smislu, ali isto tako da znači i prigoda za izgradnju međusobnog povjerenja. A to međusobno povjerenje može se graditi samo ako su tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini uistinu ravnopravna.
a to znači poštivanje onoga što je dogovoreno u Dejtonsko-Pariškom mirovnom sporazumu na konceptu jedne države, dva entiteta i tri ravnopravna naroda, kao i svih drugih u Bosni i Hercegovini. I stoga se mi zalažemo i podržavamo napore svih političkih stranaka u Bosni i Hercegovini i institucija Bosne i Hercegovine uz potporu međunarodne zajednice da se iznađe rješenje za dogovor o izmjenama izbornog zakona koje u budućnosti neće dovoditi Hrvate kao najmalobrojniji konstitutivni narod u situaciju da nemaju svog legitimnog predstavnika u najvišim institucijama Bosne i Hercegovine. To govorim kao veliki zagovornik i prijatelj Bosne i Hercegovine i neko ko je dokazao proteklih godina i uz potporu kada je Bosna i Hercegovina, a Dragan Čović je tad bio predsjedatelj predsjedništva Bosne i Hercegovine, podnosila zahtjev za članstvo u Europskoj uniji. Bilo je tada puno glasova koji nisu bili oduševljeni, ali vjerujte, hrvatski glas je bio najsnažniji da se taj korak napravi, a tako će biti i dalje. Pomoći ćemo i dalje oko cjepiva, pomoći ćemo oko ekonomskih ulaganja i razvoja, a zajedničke vrijednosti, povjerenje, pomirenje su ona temeljna načela koja nas okupljaju, na kojima ćemo dati svoj doprinos i kao susjeda i kao prijateljska zemlja, ali nadasve svojim utjecajem kao članica Europske unije da pomognemo Bosni i Hercegovini u svim mogućim aspektima u njenom napretku i blagostanju svih njenih građana. Hvala vam lijepa i čestitam svima koji su uložili truda, znanja i energije da se ovaj projekt realizira.